to jučer rekao, za sve ono što se dešava u zdravstvenom sustavu, ja se po nekakvoj zapovjednoj odgovornosti mogu osjećati krivo, osjećam se krivo, odnosno osjećam se zadužen za analizu i ispravljanje stvari. Razlog dolaska tu je upravo moja odgovornost prema hrvatskim građanima i pacijentima da bi spriječili da se ovakve stvari dešavaju u budućem. Ako ste me pitali da li mogu kontrolirati vodu u sve 63 zdravstvene ustanove u Republici Hrvatskoj, potpuno je jasno da to ne mogu raditi. Postoje ravnatelji koji su zaduženi za obavljanje takvih aktivnosti kao što smo danas čuli, i to treba ponoviti. Protulegionalne aktivnosti su se obavljali i prije, dakle ne u svibnju, travnju ili lipnju, nego i prije. Već godinama se na tjednoj bazi obavljaju u zdravstvenim ustanovama u Republici Hrvatskoj. To me neće spriječiti da danas pošaljem još jedan dopis da dodatno u onim bolnicama koje se obnavljaju skrenem pažnju na potrebu sagledavanja upravo mogućnosti tih stvaranja slijepog crijeva. I to ono što vam mogu reći. Dakle, zbog svoje odgovornosti prema svom poslu i jesam zato tu i jesam formirao radnu skupinu koja će analizirati sve ono što je do sad učinjeno, preporučiti određene mjere danas navedene za pro futuro i dalje nadzirati ovaj poslovni proces. Ministar, kako? Mogućnost uvijek postoji, a na sudovima je da ustanove da li je to doista utemeljeno i da li je to osnov za traženje određene odštete. Ministre, ono što želim reći, prostite, sad ću odgovoriti na vaše pitanje. Mi smo danas detaljno prošli sve slučajeve. Mislim da je prvi započeo 2. travnja na Rebru. Tada su ispitani i testirani svi djelatnici, svi drugi pacijenti koji su ležali na tim odjelima, infekcije nije bilo. Dakle, vrlo jedna specifična situacija gdje je vjerojatno zbog imunokompromitiranosti kod nekih, srećom, rijetkih bolesnika došlo do infekcije, vjerojatno manjim brojem legionele koja ako zdravi uzrokovala infekciju, a kod onih koji su imunokompromitirani u terminalnim fazama svojih osnovnih teških uzrokovajućih bolesti, nažalost je. Tako da želim reći da se postupalo od početka i da nije bilo drugih znakova širenja bolesti na jednom mjestu. Jer bi to tada već bio signal da se nešto događa daleko izvan opsega normalnog. Evo, isto pitanje de facto suprotno ovom prvom pitanju na kojem sam već dao odgovor, ukoliko unutarnji nadzor dokaže, a vjerujem da hoće, da je ravnatelj, a ne samo ravnatelj, nego čitava njegova ekipa od prvog slučaja 2. travnja postupala adekvatno, provodili preporučene mjere od strane Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, da su provodili uzorkovanje, da su testirali druge bolesnike kao zdravstvene djelatnike, onda tu nekakve krivnje ne vidim. Dakle, ravnatelj sigurno nije, ravnatelj koliko ja znam, ginekolog koji nije tehničke struke i nije mogao znati da bi eventualno postojanje slijepih crijeva moglo uzrokovati ovako širenje bolesti. Ali bolest se opet ne širi na taj način da se zaražavaju svi, što je potrebno naglasiti. Međutim, to nas neće spriječiti da sada pušemo, kao što je netko rekao, na hladno i da uvedemo i filtere i te redistribucijske pumpe uz kontroliranu pasterizaciju od strane epidemiološke struke. Vrlo dobro i odlično de facto naglašeno da pasterizacija kao proces se može provoditi, a da ona u stvari bude nefunkcionalna. Stoga smo sad detektirali i determinirali način na koji će se nadzirati ta pasterizacija vode na način da na svakoj slavini medicinska sestra dobije zadatak toplomjerom izmjeriti temperaturu vode. Nadalje, da se sve slavine ne otvaraju u isto vrijeme, jer u tom trenutku može doći do pada tlaka vode u vodovodnim cijevima i upravo to polučiti rezultat neadekvatne pasterizacije. Prema tome, sad su to nekakvi tehnički detalji koji će svakako biti unaprijeđeni, zato je formirana radna skupina i zato će se oni sastajati na dnevnoj bazi i sagledavati taj poslovni proces kako bi napravili sve što je moguće i što znamo u ovom trenutku da spriječimo ponavljanje i slično. Jeste li razgovarali? Odgovarat ćemo kad za to dođe vrijeme, odnosno kad unutarnji nadzor pokaže svoje. Znači, ja u ulozi ministra niti imam znanje, niti mogućnosti aproksimativno razgovarati. Rekao sam, treba analizirati kako je to započelo, što je sve učinjeno, da li su poduzete sve mjere u okviru nadležnosti koje su propisane, da li su druge institucije postupale, a vidljivo je da jesu, da li su one dale preporuke, a vidljivo je da jesu, da li su se te preporuke provodile, sve smo to jutros tu determinirali, ja nekih većih propusta u svemu ne vidim.
uz ovo što je rečeno, a to su nove okolnosti u vodovodnoj mreži, za koje da je netko znao i da ih je mogao predvidjeti, a to je tehnička struka, možda smo mogli drugačije postupati, ali sad je lako nakon bitke biti generalno. U kojoj je fazi izbor za novog ravnatelja? Koje ustanove? KBC Zagreb. To je riješeno. Da, to vam je riješeno.